Od početka rata Izrael je pooštrio restrikcije vezane za kompleks džamija Al-Aqsa u okupiranom istočnom Jeruzalemu. Molitvi petkom u Al-Aqsi obično nazoči 70 tisuća vjernika. Izraelske vlasti su nakon 7. listopada odlučile ograničiti broj ljudi koji smiju ući u kompleks. Zato je i ovoga petka, treće po svetosti mjesto u islamu, gotovo prazno. Iz okupiranog istočnog Jeruzalema javila se Sara Hajrat. You can see here just down the road. Niz cestu možete vidjeti pripadnike izraelskih snaga kako tjeraju mlade Palestince koji pokušavaju ući u kompleks džamije Al-Aqsa na molitvu. Još jedna sedmica u kojoj nikome mlađem od 55 godina nije dozvoljeno moliti se u kompleksu. Naravno, džamija Al-Aqsa treća je po svetosti mjesto za muslimane, ne samo za Palestince, nego za vjernike iz cijelog svijeta. Možete vidjeti kako su zaustavili jedan automobil, ispalili su i suzavac i pucali iz vodenog topa. Dakle, još jedna sedmica protječe slično prethodnim, što izaziva zabrinutost među Palestincima u okupiranom istočnom Jerusalemu nakon novih racija tokom noći. Starim vjernicima dozvoljen je ulazak u kompleks, ali racije postaju sve nasilnije. Nešto ranije smo vidjeli kako izraelske snage zadržavaju jednog mladića. Naredili su mu da podigne ruke, pretražili ga, a zatim prisilili da se udalji. Dalje niz ovu cestu nalazi se nekoliko palestinskih četvrti čiji stanovnici žele ući u kompleks. Isto je svakog petka. Inače ih je 60 do 70 hiljada, ali danas je u kompleksu manje od 5 hiljada vjernika. To vam pruža i jasniju sliku o tome u kakvom su strahu ljudi, prvenstveno mladi Palestinci. Plaše se i napustiti domove. Razgovarali smo s roditeljima koji su nam rekli kako sinovima tinejdžerske dobi ne dozvoljavaju da izađu iz kuće, strahujući da bi im se nešto moglo desiti. Ako kažete bilo šta što se može pogrešno protumačiti, ako na društvenim mrežama objavite nešto u znak podrške ili neki izraz solidarnosti s ljudima u Gazi, možete završiti iza rešetaka. Ovdje nije stvar samo u ratu protiv Gaze, nego i u osjećaju među Palestincima da izraelska okupacija postaje sve brutalnija, da su operacije poput zračnih udara, napada dronovima na izbjegličke kampove na okupiranoj zapadnoj obali i napada na četvrti u istočnom Jerusalemu intenzivirane, dok broj ubijenih Palestinaca svakog dana raste.